Vladimira Putina odavno podržavam i prošao sam kroz vodu i vatru zbog toga. Moj današnji sagovornik je umetnik koji je na vrhuncu svoje karijere uspeo da odoli svetlima Zapada i ostao dosledan sebi, svom narodu i istinskoj umetnosti. Sergej Polunin je sa mnom. Koliko je teško za umetnika da stvara i realizuje umetnost u današnjem svetu pod okolnostima u kojima živimo? Сегодня для меня я свободный человек, свободный... Пытаюсь быть максимально свободным и создавать спектакли и танцевать. Danas sam slobodan čovek. Pokušavam da budem maksimalno slobodan i da pravim predstave i plešem u raznim krajevima planete. Teško mi je to da radim. Ima otkazivanja. Otkazuju u Evropi, otkazuju u Americi. To jest пытаешься быстро адаптироваться, но сейчас вот я нахожусь в Сербии. Pokušavam brzo da se adaptiram, ali sada, evo, nalazim se u Srbiji. To je zemlja prijateljska prema Rusiji. Shvatio sam da treba maksimalno da se koncentrišem na Rusiju, da ne bi bilo otkazivanja, da bih imao mogućnost nešto da stvaram i da tamo i nastupam. Zato što je složno s artistami, dogovarati se složno s promotorima, složno s teatrami. I, k sažalenju, ljudi bojaca, ljudi... Jer složeno je dogovarati se s umetnicima, složeno je sa producentima, sa pozorištima i, nažalost, ljudi se plaše. Ne žele da rizikuju svuda, čak i u prijateljskim zemljama, jer se ljudi boje. Sve se prati. No, отмен очень много, поэтому для меня важно сейчас сконцентрироваться прямо вот в России. Otkazivanja je jako mnogo i zato je za mene važno da se usredsredim na Rusiju, da bi bilo posla i da ne bi bilo otkazivanja. Koliko se promenilo vaše viđenje Zapada? No, во-первых, по истории, если смотреть, танцовщики такие как Rudolf Nurejev, как Mihail Barišnjikov, они стремились к свободе. Prvo, ako gledamo istoriju plesa, i Rudolf Nurejev i Mihail Barišnjikov stremili su slobodi. Njima je upravo Sovjetski savez ograničavao neke kreativne mogućnosti kao što su moderna, džez i drugi pravci koji su se smatrali kapitalistički. Džaz ili drugi направления, которые считались kapitalističkimi, to jest im хотелось što-то uvidjeti novo, ощutiti, biti slobodnim. Ako su oni želeli da vide i osete nešto novo, da budu slobodni, sada verovatno odlično vidimo da ta sloboda nestaje, sloboda izbora za čoveka. Sloboda čovječkog vibora, sloboda slova, его praktički нет. V toj же Amerike, v toj же Angliji. No... Slobode govora praktično nema u Americi ili Engleskoj, ali nije problem u ljudima. Njih ne treba kriviti, nego postoje neki na vrhu koji odlučuju o tim pravcima i kretanjima. Ja ne думаю, što oni prosto tako возникaju, no njelza nikada viniti u tom. Ne mislim da se to tek tako javlja, ali ne treba nikad za to kriviti ljude. Ljudi su ljudi i svuda su jednaki. Japanci, Srbi, Rusi i tako dalje. И так далее. Здесь мы все люди, мы все, у нас всех дети, мы хотим любить и быть любимыми. Svi smo mi ljudi, svi imamo decu. Želimo da volimo i da nas vole. Nažalost, na vrhu postoji par ljudi koji nisu baš dobri i koji odlučuju o tim pravcima koji su u celini gledano štetni. U celom. Pre početka specijalne vojne operacije otvoreno ste podržavali ruskog predsjednika Vladimira Putina. Koliko su se pritisci i zabrane koje se tiču vas lično pojačale od kada je došlo do ovog sukoba? Vladimira Putina ja davno podržavam i prošao огонь i vodu za to. Vladimira Putina odavno podržavam i prošao sam kroz vodu i vatru zbog toga. Izgledalo je da je situacija za mene počela da se smiruje. Počeo sam opet da stvaram i da odlazim u Evropu, Englesku. A onda, naravno, s početkom specijalne vojne operacije sve se vratilo na početnu tačku. Sve obratno sašlo na izначальnu točku, no Ali shvatio sam da je sada vreme da ja to podržim, odnosno čak sam pojačao svoje napore. Čini mi se da ljudi treba maksimalno da se mobilišu za podršku svojoj zemlji i predsedniku. Čini mi se da predsednik sve radi ispravno, osmišljeno, ali veoma je potrebna mobilizacija ljudi i da se pomaže ko čime može. Очень нужна мобилизация людей и помогать максимально, чем кто может. Кто-то может теплые вещи передать гуманитарно. Neko može da pokloni toplu odeću, humanitarnu pomoć za Donjeck, neko nešto drugo, neko može da pomogne sa hranom, neko da doveze vozila. Odnosno, svako treba da maksimalno pomogne u toj teškoj situaciji da se društvo ne osipa iznutra. To je najvažnije. Jer sve ono što je s polja je važno, ali najvažnije je stvoriti okosnicu novog društva unutar zemlje. Vi ste poreklom iz Hersona. Da li ste već navikli da kažete da ste iz Hersona u Rusiji? Ну, я родился в Херсоне, и мои дедушки с бабушкой, они как раз приехали, дедушка с бабушкой с Ivanova. Rođen sam u Hersonu, a moji deda i baba su tu došli iz Ivanova sa druge strane, iz Kubanja. Jedan deo je bio u Sibiru. С русской части, вот, какая-то часть была в Сибири. Поэтому мой дед гордился, что он русский, и моя бабушка всегда... Zato se moj deda ponosio što je Rus i moja baka je uvek veoma lepo govorila o Rusiji. Ощущение, что ты русский, оно всегда было. И когда я даже приехал в Англию, мне спрашивали, откуда ты, я говорил, с Украины, мне говорили, а, русский. Otuda je uvek bio prisutan osjećaj da sam Rus. Čak i kad sam otišao u Englesku i kad su me pitali odakle sam, a ja odgovarao iz Ukrajine, rekli bi mi, a, dakle, Rus. Svi koji dolaze odatle, Poljaci, Ukrajinci, svi su za njih bili Rusi. I prema meni su se tako odnosili. Kada sam govorio da sam Ukrajinac, rekli bi mi Rus. Odgovarao bih super, jer moji deka i baka su bili Rusi i meni se to u principu veoma dopadalo. Utisak je bio takav da čitav blok i svi koji su tamo su Rusi. Sad je veoma čudno što se sve promenilo. U Hersonu i mnogim drugim gradovima smatram da je stanovništvo u principu rusko. U Ukrajini su uopšte 20 miliona stanovnika bili Rusi. Moja baka, inače, koja je ruske nacionalnosti, rodila se u Taškentu, zato što je u sovjetsko vreme svuda bilo jednako. Svi su se kretali tamo vamo, a u Ukrajini baš živi ogroman broj Rusa, bilo u Kijevu ili Harkovu, Hersonu, Dnjepropetrovsku, Odesi. Taj faktor se ne može nikako zanemariti. Ljudi tamo realno žive i govore ruski, a nadam se da će uskoro prestati da stvaraju pretnju za rusko stanovništvo i da će svi početi da žive mirno i zajedno. Перестанут создавать эту угрозу русскому населению и все заживут мирно и вместе.